Vi dobro znate, nema sada potrebe, niti mi je namjera ulaziti previše u nekakvu prošlost. Vi dobro znate, od kada je vlada donijela odluku da promjenama zakona, Hrvatski sabor izglasao te zakonske promjene, da se dogodi i napravi takozvana konverzija kredita u švicarskim francima. Taj sam čin je za sobom povukao ili imao kao neku vrstu okidača čitav niz pravosudnih postupaka pred različitim sudištima i sudovima, a isto tako i između različitih partija, odnosno odnosa u tim slučajevima i sporovima. Ja ovdje danas i razlog ove današnje naše tiskovne konferencije isključivo vezan uz pravosudne postupke koje su pokrenule banke protiv Republike Hrvatske pred međunarodnim, odnosno domaćim sudovima. Inače, dobro znamo kada govorimo o arbitražnim postupcima pred međunarodnim sudovima, kako iz nekakvog našeg iskustva Republike Hrvatske, a tako isto tako i iz iskustava drugih zemalja globalno, možemo izvući nekoliko, ja bih rekao, zajedničkih karakteristika takvih procesa i takvih postupaka. S jedne strane, u pravilu govorimo zapravo o procesima koji dugo traju, pa sami sa sobom podrazumijevaju i značajne financijske efekte, prije svega nevezano na ishod bilo kojeg spora, sa sobom normalno podrazumijevaju i visoke troškove kako pravnika, odvjetnika, vještaka i općenito samih postupaka kao takvih. S druge strane, zajednička karakteristika je da u tim procesima sam ishod sporova je neizvjestan, bez obzira na sigurno sve argumente koje u pravilu jedna i druga strana podnose, da je ishod kao takav neizvjestan. I treća stvar, i tu bi se također vrlo usko povezao i sa ovim našim slučajem i slučajevima, a to je između ostaloga i takozvani reputacijski efekt samih tih arbitražnih postupaka. U ovom trenutku, ili do evo, ovoga što ću objaviti danas, je protiv Republike Hrvatske na Međunarodnom sudu za rješavanje arbitražnih postupaka u Washingtonu trenutno 13 postupaka. Trenutno 13 postupaka, a sad ćemo vidjeti, odnosno čuti koji će biti efekt ovoga što ću reći. Dakle, govorimo i o tom, nazovimo tako, reputacijskom dijelu. Sve ovo vrijeme pravni zastupnik Republike Hrvatske, dakle onaj ko nas zastupa, državno odvjetništvo je uključeno. Ja ću iskoristiti ovu priliku i samom državnom odvjetništvu, a i pojedincima, oni će se naravno prepoznati u mojim riječima, se zahvaliti, jer cijelo vrijeme su vodili jako konstruktivan dijalog sa vladom i sa svima nama koji su bili uključeni, i ja bih rekao jedan vrlo, vrlo dobar i aktivan, konstruktivan pristup koji je više nego potreban. Upravo taj naš dijalog je zapravo identificirao ove tri stvari o kojima sam malo prije rekao, koje su zajednička karakteristika inače arbitražnih postupaka, a u našem slučaju ja mislim da možemo u potpunosti konstatirati isto. I na taj način smo otvorili put za razgovor sa bankama, odnosno kreditnim institucijama, o načinu i pronalaženju nečega što bi bila vansudsko rješenje ovih sporova. Dakle, mislim da kada govorimo o tim troškovima, mislim da i dugotrajnost i financijski efekti takvih sporova nikome nisu u interesu, pa mislim da smo tu na neki način otvorili jedan put za kvalitetan dijalog koji je svih ovih godina trajao, ne samo mjeseci, nego i godina trajao. U međuvremenu su se događali i neki efekti koji nisu u potpunosti bili, ja ću reći ovako, niti predvidivi, niti željeni, poput recimo korona krize ili dva razorna potresa u Republici Hrvatskoj, ali bilo i nekih stvari koje smo priželjkivali i radili na njima, poput daljnje uskladbe sa europskom regulativom, a isto tako i naš proces prema uvođenju eura. Sukladno svemu ovome o čemu govorim, dakle, meni je danas drago da mogu potvrditi da je postignut dogovor sa šest banaka koje vode procese i postupke pred Međunarodnim sudom za rješavanje investicijskih sporova u Washingtonu, pred domaćim sudovima, a isto tako i one koje još u ovom trenutku nisu pokrenule takve postupke. Ono što je bitno za reći da temeljem ovog postignutog dogovora u četiri postupka pred ICSID-om u ovom trenutku odmah nastupa suspenzija, dakle zaustavljanje svih postupaka i procesa. Sam ICSID, sam Međunarodni sud, ima neke svoje procedure i korake
koji traju određeno vrijeme, nekakvih 6 mjeseci smo predvidjeli, unutar kojih je potrebno ispuniti sve korake, nakon kojeg dolazi do trajnog odustajanja od arbitražnih postupaka, odnosno nakon toga i od bilo kojih eventualnih budućih sporova. Ono što je najvažnije reći, dakle, ova suspenzija koja je stupila na snagu, koja između ostaloga se može lako provjeriti, su to sve međunarodno, odnosno javno dostupni podaci, ona sa sobom podrazumijeva da od tog trenutka nema nikakvih radnji, aktivnosti, pa onda nema niti dodatnih troškova. Isto tako, sam dogovor koji je postignut ne podrazumijeva i ne nosi nikakve financijske obveze za sam državni proračun Republike Hrvatske. Ja ću ovim putem reći upravo što sam malo prije rekao, onog časa kada je otvoren dijalog sa bankama i kreditnim institucijama, ja moram reći da je taj dijalog cijelo vrijeme bio konstruktivan i ja se također i njima zahvaljujem na ovome pristupu, što su prepoznali između ostaloga napore koje vlada svih ovih godina činila upravo na unapređenju poslovnog okruženja u Republici Hrvatskoj, stvaranju svih onih dodatnih i poboljšanih uvjeta za stimuliranje investicija svih vrsta, dakle ne protežirajući bilo koju, možemo reći tako, segment gospodarstva. Vi znate i sami da su naše sve mjere, bilo da govorimo porezno, neporezno, administrativno rasterećenje, horizontalne prirode, dakle apliciraju se i primjenjuju jednako na sve, a isto tako već spomenuti proces daljnje uskladbe ispunjavanja novih i nadopunjenih, unaprijeđenih standarda Europske unije, kao i proces uvođenja eura. Sigurno da element našeg ulaska u devizni tečajni mehanizam 2 i ono što se odvija sve ovo vrijeme i što će se odvijati još neko vrijeme, proces uvođenja eura, je nešto gdje smo također našli, ja bih rekao, visoku razinu razumijevanja i suglasja upravo i sa samim kreditnim institucijama, odnosno bankama. Banke su prepoznale da su u okviru naših, naravno, mogućnosti i svega onoga što smo učinili, unaprijeđeni ti uvjeti i poslovno okruženje, gdje smo na taj način poslali jasan signal da su investicije u Hrvatsku svih vrsta više nego dobrodošle i da ne bismo dolazili uopće u nekakvu problematiku da nešto činimo kontra bilo kakvih prava investitora, stranih, domaćih, ovih ili one vrste. Što se tiče samih banaka, dakle, do sada su pred arbitražnim sudom u Washingtonu i pred domaćim trgovačkim sudom pokrenuti postupci od strane Zagrebačke banke, Raiffeisen banke, Erste banke, potom OTP banke. Postupak je između ostaloga pokrenuti od strane Addiko banke, odnosno Societe Generale, koja je nije specificirala taj zahtjev. Dvije banke koje do sada nisu podnijele te postupke, odnosno pokrenule postupke, su PBZ, Privredna banka Zagreb, i Sberbanka. Dakle, ovaj dogovor se odnosi na 6 banaka, ponovit ću onda još jedan put i njihove o kojima se bankama radi, dakle Zagrebačka banka, Privredna banka, bez obzira što nije pokrenula postupak, isto tako i Sberbanka, Erste banka, Raiffeisen banka i OTP banka.